Turistička zajednica Kvarnera organizirala je jednodnevni studijski izlet u Gorski kotar za Kvarner Family iznajmljivače s ciljem da iznajmljivači bolje upoznaju prirodne ljepote i kulturne znamenitosti, lokalne proizvode i specijalitete goranskih OPG-ova, a sve u svrhu kako bi svojim gostima mogli preporučiti i upoznati ih s turističkom ponudom Gorskog kotra te na taj način zajednički doprinijeti njegovom daljem turističkom razvoju. Zahvaljujući dobroj suradnji sa turističkom zajednicom Kvarnera, ugostili smo Kvarner Family iznajmljivače, Kvarner Family agencije i predstavnike agencije sa Kvarnera, koje smo dočekali sa našom tradicionalnom zaštićenom štrudlom od borovnica kako bi im prezentirali jedan specijalitet Gorskog kotara kojega se svakako ne treba sramiti i težimo da se ponudi svakom turistu koji dođe u naš kraj. Drago nam je da smo uspjeli napraviti nešto tako, s obzirom da evo naše susjedne zemlje imaju zaštićene proizvode, pa evo i Gorski kotar se može pohvaliti jednom takvom delicijom, jednim specijalitetom. Što se tiče ponude našeg objekta, bazirani smo uglavnom na domaćoj goranskoj kuhinji i na specijalitetima od divljači, gdje se tu naravno mogu kušati i pohani žablji krakovi i žablje krakovi na maslacu kao jedan od specijaliteta također Gorskog kotara. Također domaći suhomesnati proizvodi od divljači ili obični kao ne znam krvavice, dimljeni buncek, domaće kobasice i naravno specijaliteti od divljači gdje su tu gulaš i bržolica od medvjeda, razni medaljoni i šnicli od jelena, vepra, medvjeda, veprić ispod peke isto kao jedna specifična delicija i naravno sve šta Gorski kotar nudi od ostalog bobičastog voća i od nekakvih prirodnih bogatstava, da tako kažemo, naravno vrganji i ostale gljive koje uspijevaju u Gorskom kotaru. Evo, danas smo iznajmljivače Kvarner Family upoznali sa ljepotama i sa sadržajem Fužina, našeg turističkog prvijenca Gorskog kotara. Nalazimo se na prekrasnom jezeru Bajer, oko kojega su svi pozvani prošetati, jer se radi o vrlo lijepoj i laganoj stazi od tek 5 km. Nakon šetnje, naravno, potreban vam je odmor, tako da se u našim beach barovima eto, možete okrijepiti, a u našim restoranima evo zaista počastiti sa gastronomskim specijalitetima. U vrijeme ljetnih mjeseci provozajte se po jezeru Bajer s našim brodićem Sveti Antun, a ako njega se možete i provozati također sa vlakićem. Ako ste obitelj, vjerojatno će vaše najmlađe radovati vožnja u kočiji. Zaustavili smo se i iznad Lokvarskog jezera. Gledate u naše prekrasno Lokvarsko jezero. Znam da većina zna, ja sam rekla više puta u busu, da ponekad ističem ono što znate, ali moram za svaki slučaj, jel tako? Znači, inače vaše goste možete poslati točno u ovu zonu dolje. To je zona pored brane. Tamo gdje su ovi auti sparkirani, sa desne strane počinje jedna ovako stazica i vi ćete doći na jedan lijepi parking. To nam je kupalište. Mi volimo domaći to kupalište i općina Lokve u zadnjih nekoliko godina intenzivno ulaže u taj dio i oplemenjuje ga osim sa pontonima, znači vi se ne kupate direktno znači sa mulja, nego je sad napravljeno već 5-6 pontona sa kojih se gosti mogu kupati. Može se iznajmiti kajak, SUP, znači onako, baš je pravo postaje zona. Također preko ljeta, 7. i 8. mjesec, to je već po kraj 6. radi i kućica, može se popit kavica, pivica, pojest nešto jednostavno. Tako da eto, to je ovak zona jedna krasna. Ova kuća koju gledate zove se kuća čuvara brane. Inače je bila HEP-ova kuća, ali prepustili su je općini koja ju je uredila i preuredila kroz jedan europski projekt. Krasna je terasa i zapravo naše udruge i udruga mladih i Goranska kiparska radionica koriste je i eto, baš je onako lijepo sad uređena zona. Dolje je jedna mala kućica, to je od našeg čače. Inače čači na splav, ne može, znači voze turiste također po jezeru. On dežura, znači cijeli vikend na svoje splavi. Kada se skupi 4-5 ljudi, on vam napravi ovako jednu lijepu rutu od 50 minuta. Tako da znači ovo je zona na Lokvarskom jezeru gdje da kako želite ljude poslati. Zatim su produljili
Dobar dan, nalazimo se u Kaštelu Zrinskih, u stalnom postavu Prirodoslovnog muzeja Rijeka, divljina s pogledom na more i interpretacijskom centru kulturne rute putovima Frankopana. Danas ovdje imamo studijsko putovanje iznajmljivača iz Primorsko-goranske županije i upoznajemo ih sa ponudom broda na Kupi. Što se tiče stalnog postava, ovdje gostima nudimo Gorski kotar u malom, pa tako na tri etaže gosti mogu upoznati prirodne osobitosti Gorskog kotara i upoznati se sa poviješću Zrinskih i Frankopana na ovom području. Na svakom od katova imamo jedno iznenađenje. Stalni postav je interaktivno uređen i skriva brojne tajne koje posjetitelji moraju sami otkriti. Stoga pozivamo ih da dođu i da otkriju naše osobitosti kraja. Što se tiče same ponude broda na Kupi, osim razgledavanja muzeja, ovdje gosti mogu uživati znači, u raftingu, kanuingu, pješačenju, bicikliranju. Isto tako pogodno je mjesto za obitelji s djecom jer mogu obići stazu medvjeda koja je ovako vrlo interesantna, a isto tako u vrućim ljetnim danima mogu se i osvježiti u rijeci Kupi jer za vrijeme lijepih dana rijeka Kupa nudi pravo osvježenje i temperatura seže do 22 stupnja. Izlet je nastavljen. Nalazimo se na prekrasnom izletištu Kamačnik. Ovdje gdje se rječica Kamačnik uljeva u Dobru, kreće staza kroz kanjon duga 3 km. Možete se prošetati do izvora Kamačnika, a potom se vratiti u zonu kod bistroa i počastiti se sa specijalitetima goranske kuhinje. Prije svega, ja vam želim svima lijepo dobar dan iz Kamačnika. Poduzeće Jarun Ideja je koncesionar ugostiteljstva u kanjonu Kamačnik i ovdje smo već 2 godine. U ove 2 minule godine smo definitivno napravili niz novih projekata, od festivala Jagoda koji nam uskoro dolazi, do Chillen Beera, do Chillen Grilla i tako radimo manifestacije koje su zanimljive potrošačima. Naš trenutni kapacitet je između 300-400 sjedećih mjesta sa vikend roštiljem koji je u kontinuitetu na otvorenom, a u ostale radne dane, ako putujete između Zagreba i Rijeke, svakako ste dobro došli u restoran Kamačnik, gdje pokušavamo spojiti jednu tradiciju kvalitetne hrane Gorskog kotara i osobnost, naravno, svakog našeg gosta. Pa evo, šta da vam poželim, izuzev da nam dođete. Vidimo da je tu prilično živo, pa recite nam malo, što je to svakog vikenda ovako ili... Pa je, svakog vikenda, pa jednostavno nema prekida sezone. Znači, mi idemo iz proljeća u ljeto, iz ljeta u jesen, iz jesen idemo u zimu, budući da imaju planinarski dom. I ove godine radimo na pripremi staze koja će definitivno biti genijalna, jel? Tako da u principu lijepo je u Gorskom kotaru svakogodišnje doba. Zatim su produljili. Evo, koncept našeg postava zamišljen je tako da se prati jednogodišnji životni ciklus. Naše tri velike zvijeri kroz 4 godišnja doba. Tako zapravo kad uđete u sam postav vidjet ćete Goransku šumu koja se zapravo svaki ugao naše prostorije je predstavljeno jednogodišnje doba. S tim da vam je onda na panelima opisano stanje odnosno ponašanje određenih životinja. Koncept je isto tako cijeli postav, puno multimedijalnog sadržaja, interaktivnog sadržaja, senzorni kutak jako zanimljiv sa uključenim svim osjetilima. Postav je zapravo rađen umjetnim materijalima, sve je u prirodnoj veličini i uvijek nekako s ponosom naglasimo da nije stradalo niti jedno drveće, niti jedna životinja. Dobrodošli, evo nalazimo se u Kašetici na Staroj Sušici. To je trgovina u sklopu Centra za poljoprivredu i ruralni razvoj Primorsko-goranske županije. Osnovana je 9.7.2021. godine sa ciljem promocije i promidžbe OPG-ova sa područja Gorskog kotara, odnosno njihovih proizvoda. S ciljem znači, da ljudi upoznaju šta naši OPG-ovi nude. U Kašetici imamo dio tih proizvoda OPG-ova, ima više OPG-ova, samo ne nude svi svoje. U ponudi imamo likere gospodina Arbanasa, OPG Kotač, imamo proizvode od lavande, imamo med, džemove, imamo proizvode goranskih vunarica.
putuju i sirupe od aronije, sirup od bazge, maslačka. Eto, to je ono što recimo ukratko nudi OPG-ovi Gorskog Kotara. Trenutno se nalazimo u Ravnoj Gori, gdje nam je udruga Plodovi Gorja pripremila razne goranske specijalitete kako bi ih naši iznajmljivači i Kvarner Family iznajmljivači i Kvarner Family agencije kušali sve goranske specijalitete. Udruga Plodovi Gorja Gorskog Kotara pripremila je jela. Uglavnom su to jela koje se nalaze i u kuharici iz bakine škrinjice. Pa recepte možete, evo imamo na štandu i knjigu pa se može prolistati. Evo, pripremili smo domaće, znači domaće lovače, ove kobasice u divljači, svinjske kobasice, razne vrste sireva, svečane pogače, peciva sa sirom svježim. Evo tu su i vrganji od domaćih jaja, od prepelica i od naših domaćih, punjena jaja, ali ovako u obliku gljivica, domaće kobasice, jedne malo ljuče, jedne obične. Imamo namaz od koprive, od pastrve, od čvaraka, od jetre svinjske. Imamo čvarke. Imamo ovu paštu sa vlascem, štrudlu od vrganja i onda imamo te domaće kruh razne vrste, a od slatkoga su slatke kiflice s pekmezom, ovaj kolač Plodovi Gorja, znači biskvit sa šumskim voćem i razne ove savijače, pajtice kako mi zovemo. Danas je jedan predivan dan, studijsko putovanje Kvarner Familija. Neka mjesta smo bolje upoznali da možemo reći našim gostima, preporučiti kamo mogu doći, dobro pojesti, vidjeti našu lijepu prirodu, osim mora, kad je možda ružno vrijeme na plažama, da se povuku unutrašnjost, da malo prošire vidike, da vide našu lijepu prirodu. Jel gosti običavaju posjećivati Gorski Kotar kad dođu kod vas? Pa uglavnom ne, dolaze sa familijama, moji gosti sa djecom, vole more, ali zašto ne preporučiti jedan dan malo neobični, vide neke druge životinje, upoznaju naše i tako. Evo ja sam danas u Gorskom Kotaru na jednom predivnom izletu, zahvaljujući turističkoj zajednici Kvarnera. Mi smo, Katarina Lajn, kao Kvarner Family agencija, pozvani na ovaj jednodnevni izlet zajedno sa našim iznajmljivačima i zaista mogu pohvaliti sve koji su danas učestvovali da nam prikažu sve što ovaj kraj može ponuditi i posebno lokalne vodičice koje su sa puno entuzijazma i žara ispričale još neke onako detalje koje inače se u knjigama i u prospektima ne mogu naći, tako da sam sigurna da će nam to pomoći u stvaranju novih programa i da goste zainteresiramo, individualne goste, da dođu na jednodnevne izlete. Turistička zajednica Kvarnera pozvala je sve Kvarner Family iznajmljivače i agencije da nam se danas pridruže na jednom studijskom izletu, edukativnom izletu, kako bi upoznali naš kraj, odnosno Kvarner, točnije danas smo u Gorskom Kotaru. Turistička zajednica Kvarnera je započela projekt Kvarner Family još 2011. godine i to u suradnji sa Primorsko-goranskom županijom i turističkim zajednicama i jedinicama lokalne samouprave. Cilj projekta je između ostalog i permanentna edukacija, a upravo smo ovdje danas kako bi se naši iznajmljivači educirali, kako bi ih povezali sa lokalnim proizvođačima, sa malim OPG-ima i kako bi kušali goranske specijalitete, a sve u svrhu kako bi mogli što bolje preporučiti svojim gostima kada dođu kod njih, kamo otići, što probati i vidjeti.